svakubarnju noć, dok se sviće pale. Dragi prijatelji, budimo tihi u ovoj noći punoj zvijezda i mira naših ruku i naših uznemirenih misli. Budimo tihi. Osluhnimo samo glazbu zvona, žudenu objavu mira i obećanja drevnog. Da jedne će noći u tamu ušetati sjaj, u srcu zatitrati radost. Da netko će doći. Da jedni drugima ćemo znati pružati ruke govoreći na dobro nam došao Božić.